Otkrivenje Proslov Prvo poglavlje Otkrivenje Isusa Krista. Njemu ga dade Bog da on pokaže slugama svojim ono što se ima dogoditi ubrzo. I on to označi poslavši svoga anđela sluzi svomu Ivanu, koji posvjedoči za riječ Božju i za svjedočanstvo Isusa Krista, za sve što vidje. Blago onomu koji čita i onima što slušaju riječi ovoga proroštva, te čuvaju što je u njem napisano, jer vrijeme je blizu. Pisma maloazijskim crkvama. Pozdrav! Ivan sedmerim crkvama u Aziji. Milost vam i mir od onoga koji jesti, koji bijaše i koji dolazi, i od sedam duhova što su pred prijestoljem njegovim, i od Isusa Krista, svjedoka vjernoga, prvorođenca od mrtvih, vladara nad kraljevima zemaljskim, njemu koji nas ljubi, koji nas krvlju svojom otkupi od naših grijeha, te nas učini kraljevstvom, svečenicima, Bogu i Ocu svojemu. Njemu slava i vlast u vijeke vjekova. Amen. Gle, dolazi s oblacima, i gledat će ga svako oko, svi koji su ga proboli, i narica će nad njim sva plemena zemaljska. Da. Amen. Ja sam Alfa i Omega, govori gospodin Bog. Onaj koji jest, i koji bijaše i koji dolazi, sve vladar. Uvodno viđenje Ja, Ivan, brat vaš Isu zajedničar u nevolji, kraljevstvo i postojanosti, u Isusu, bijah na otoku zvanu Patmos radi riječi Božje i svjedočanstva Isusova. Za njih se u duhu u dan gospodnji i začuh iza sebe jak glas kao glas trublje. Govoraše, što vidiš, napiši u knjigu i pošalji sedmerim crkvama, u Efez, Smirnu, Pergan, Tijatiru, Sard, Filadelfiju, Laodiceju. Okrenuk se da vidim glas koji govoraše sa mnom. I okrenuvši se, vidjeh sedam zlatnih svječnjaka, a posred svješnjaka netko kao sin čovječi, odjevenu dugu haljinu, oko prsi opasan zlatnim pojasom. Glava mu i vlasi bijele poput bijele vune, poput snijega, a oči mu kao plamen ognjenim. Noge mu nalik mjedi uglađenoj, kao u peći užarenoj, a glas mu kao šum voda mnogih. U desnici mu sedam zvijezda, iz usta mu izlazi mač dvosječan, oštar, a lice mu kao kad sunce sjaji u svoj svojoj svoj, snazi. Kad ga vidjeh, padoh mu k nogama kao mrtav, a on stavi name desnicu govoreći ne boj se, ja sam prvi i posljednji, i živi. Mrtav bijah, a evo živim u vijeke vjekova, te imam ključe smrti i podzemlja. Napiši dakle što si vidio. Ono što jest i što se ima dogoditi poslije. Glede tajne onih sedam zvijezda koje vidio u mojej desnici i sedam zlatnih svječnjaka. Sedam zvijezda, anđeli su sedam crkava. Sedam svječnjaka, sedam je crkava. Otkrivenje Drugo poglavlje crkvi u Efezu ohladnjela ljubav. Anđelu crkve u Efezu napiši Ovo govori onaj koji drži sedam zvijezda u desnici, onaj koji stupa posred sedam zlatnih svječnjaka. Znam tvoja dijela, tvoj trud i postojanost tvoju i da ne možeš podnijeti opakih. Iskušao si one koji se prave apostolima, a nisu, i otkrio si da su lažljivci. Postojan si, podnio si za ime moje i nisi smalaksao ali imam protiv tebe, prvu si ljubav svoju ostavio. Spomeni se dakle odakle si pao, obrati se i čini prva dijela. Inače, dolazim k tebi i uklonit ću tvoj svječnjak s mjesta njegova ako se ne obratiš. Ali ovo imaš. Mrziš Nikolajska dijela koja i ja mrzim. Tko ima uho, nek posluša što duh govori crkvama. Pobjedniku ću dati jesti od stabla života koje je u raju Božjem. Crkvi u smirni, vjernost u progonu. I anđelu crkve u smirni napiši, ovo govori prvi i posljednji, onaj koji bijaše mrtav i oživje. Znam tvoju nevolju i siromaštvo, ali ti si bogat i pogrde od onih koji se nazivaju židovima, a nisu, nego su sinagoga Sotonina. Ne boj se onoga što ti je trpjeti. Evo, Sotona će neki od vas baciti u tamnicu, da budete iskušani. Bićete u nevolji deset dana. Budi vjeran do smrti i daću ti vijenac života. Tko ima uho, nek posluša što duh govori crkvama. Pobjedniku neće nauditi druga smrt. Crkvi u Pergamu. Jasno, oprediljenje. I anđelu crkvi u Pergamu napiši. Ovo govori onaju koga je mač dvosjek oštar znam gdje prebivaš, ondje gdje je Sotonino prijestolje, a čvrsto se držiš moga imena, te nisi zanijekao moje vjere ni u one dane kad je Antipa, moj svjedok, vjerni moj, ubijen kod vas, gdje Sotona prebiva. Ali imam nešto malo protiv tebe. Imaš ondje nekih što drže nauk Bileama, što pouči Bala kada stupicu stavi sinovima Izraelovim. Te blaguju od mesa žrtvovana idolima, i bludu se podadu. Tako i ti imaš takvih koji drže nauk Nikolajitski. Obrati se dakle, inače dolazim ubrzo k tebi da ratujem s njima mačem usta svojih. Tko ima uho, nek posluša što duh govori crkvama. Pobjedniku ću dati mane sakrivene i bijel ću mu kamen dati, a na kamenu napisano ime novo koje nitko ne zna doli onaj koji ga prima. Crkvi u tijateri, kriva snošljivost. I anđelu crkve u tijateri napiši, ovo govori sin Božji, onaj koga su oči kao plamen ognjeni, a noge mu nalik na mijed uglađenu. Znam tvoja dijela, tvoju ljubav i vjeru i služenje i postojanost, i tvoja posljednja dijela odbila ti je od prvašnjih. Ali imam protiv tebe, puštaš ženu Jezabelu, koja se pravi proročicom da uči i zavodi moje sluge, te se bludu podaju i blaguju od mesa, žrtvovana i dolima. Dadoh je vremena za obračenje, ali ona neće da se obrati od bludnosti svoje. Evo, bacam je na postelju, a bludne drugare njene u veliku nevolju, ako se ne odvrate od njezinih dijela. I djecu ću joj smrću pobiti. I znače sve crkve. Ja sam onaj koji istražuje bubrege i srca. I daću vam svakomu podijelima. Vama pak velim, vama drugim u tijatiri, koji ne drže ovoga nauka, te ne upoznaše takozvanih dubina sotonskih, ne stavljam na vas drugoga bremena, nego što imate, čvrsto držite dok ne dođem. Pobjedniku, onomu što do kraja bude vršio moja dijela, ću vlast nad narodima i vlada će njima palicom gvozdenom, kao posuđe glineno satirati ih, kao što i ja to primih od oca svoga i daću mu zvijezdu danicu. Tko ima uho, nek posluša što duh govori crkvama. Otkrivenje, treće poglavlje. Crkvi u Sardu, prividno kršćanstvo. I anđelu crkve u Sardu napiši. Ovo govori onaj koji ima sedam duhova božjih i sedam zvijezda. Znam tvoja dijela. Imaš ime da živiš, a mrtav si. Budan budi i utvrdi ostatak koji tek što ne umre, to ista, ne nađu da su ti dijela pred Bogom mojim savršena. Spomeni se dakle, kako si primio riječi poslušao, tako je i čuvaj i obrati se. Ne budeš li dakle budan, doći ću kao tat, a nećeš znati u koji ću čas doći nate. Ali imaš u sardu nekolicinu imena što ne okaljaše svojih haljina. Oni će hoditi sa mnom u bjelini, jer su dostojni. Tako će pobjednik biti odjeven u bijele haljine, i neću izbrisati imena njegova iz knjige života i priznaću ime njegovo pred ocem svojim i anđelima njegovim. Tko ima uho, nek posluša što duh govori crkvama. Crkvi u Filadelfiji, hrabra izdržljivost. I anđelu crkve u Filadelfiji napiši, ovo govori sveti, istiniti, onaj koji ima ključ Davidov, i kad otvori, nitko neće zatvoriti, kad zatvori, nitko neće otvoriti. Znam tvoja dijela. Evo, otvorio sam pretobom vrata kojih nitko zatvoriti ne može. Doista, malena je tvoja snaga, a očuvao si moju riječ i nisi zatajio moga imena. Evo, doveš ću neke iz sinagoge tonine koji sebe zovu židovi, a nisu, nego lažu. Evo, prisiliću ću ih da dođu da ti se do nogu poklone te upoznaju da te ja ljubim. Budući da si očuvao moju riječ o postojanosti, i ja ću očuvati tebe od časa kušnje koji ima doći na sav svijet, da se iskušaju svi pozemljari. Dolazim ubrzo. Čvrsto drži što imaš, da ti nitko ne ugrabi vijenca. Pobjednika ću postaviti stupom u hramu Boga moga, i odande on više neće izaći, i napisaću na njemu ime Boga svoga i ime grada Boga svoga, Novoga Jeruzalema, koji siđe s neba od Boga mojega i ime moje novo. Tko ima uho, nek posluša što duh govori crkvama. Crkvi u Laodiceji Posvjetovnjačanje i mlakost I anđelu crkve u Laodiceji napiši Ovo govori amen, svjedok vjerni i istiniti, početak Božjega stvorenja. Znam tvoja dijela, nisi ni studen ni vruć. O, da si studen ili vruć, ali jer si mlak, ni vruć, ni studen, povratit ću te iz usta. Govoriš, bogat sam, obogatih se, ništa mi ne treba. A ne znaš da si nevolja i bijeda, i ubog, i slijep, i gol. Savjetujem ti, kupi od mene zlata u vatri žežena da se obogatiš, i bijele haljine da se odjeneš, da se ne vidi tvoja sramotna golotinja, i pomasti da oči pomažeš i vidiš, ja korim i odgajam one koje ljubim. Revan budi i obrati se. Evo, na vratima stojim i kucam. Posluša li tko glas moj i otvori mi vrata, unići ću k njemu i večerati s njim i on sa mnom. Pobjednika ću posjesti sa sobom na prijestolje svoje, kao što i ja, pobjedivši, sjedoh s ocem svojim na prijestolje njegovo. Tko ima uho, nek posluša što duh govori crkvama. Otkrivenje, proročka viđenja, događaj prije velikoga dana Božjega, četvrto poglavlje, Bog janjetu povjerava sudbinu svijeta. Nakon toga vidjeh, gle, vrata otvorena na nebu, a onaj prijašnji glas, što ga ono začuh kao glas trublje što govoraše sa mnom, reče uziđi ovamo i pokazat ću ti što se ima dogoditi nakon ovoga. I odmah se u duhu zanijeh kad gle, prijestolje stajaše na nebu i na prijestolje netko sjede. Taj što sjede bijaše nalik na jaspis i sard, a uokolo prijestolja duga slična smaragdu. Uokolo prijestolja 24 prijestolja, a na prijestolja sjedoše 24 starješine, obučene u bijele haljine sa zlatnim vjencima na glavi. Od prijestolja izlaze munje i glasovi i gromovi. Pred prijestoljem gori sedam ognjenih zubalja, to jest sedam duhova božjih, a pred prijestoljem, kao neko stakleno more, nalik na prozirac. U sredini prijestolja, oko prijestolja, četiri bića, sprijeda i straga puna očiju. Prvo biće slično lavu, drugo biće slično juncu, treće biće s licem kao čovječim, Četvrto biće slično u letećem morlu. Ta su četiri bića, u svakoga po šest krila, sve naokolo i iznutra puna očiju. Bez predaha dan i noć govore. Svet, svet, svet. Gospodin Bog sve vladar. Onaj koji bijaše i koji jest i koji dolazi. I kad god bića dadu slavu i čast pohvalnicu onomu koji sjedi na prijestolju, živom u vijeke vjekova, 24 starješene padnu ničice pred onim koji sjedi na prijestolju i poklone se njemu, živo mu u vijeke vjekova, i stavljaju svoje vijence pred prijestolje govoreći Dostojan si, gospodine, Bože naš, primiti slavu i čast i moć, jer ti si sve stvorio i tvojom voljom sve postade i bi stvoreno. Otkrivenje Peto poglavlje I vidjeh na desnici onoga koji sjedi na prijestolju, knjiga, iznutra i izvana ispisana, zapečačena sa sedam pečata. I vidjeh snažna anđela gdje je iza glasa proglašuje, tko je dostojan otvoriti knjigu i otpečatiti pečate njezine. I nitko, ni na nebu, ni na zemlji, ni pod zemljom, nije mogao otvoriti knjige i pogledati u nju. Brizne mu plač, jer se nitko ne nađe dostojan otvoriti knjigu i pogledati u nju. A jedan od starješina reče, ne plači, evo pobjedi lav iz plemena Judina, korijen Davidov, on će otvoriti knjigu i sedam pečata njezinih. I vidjeh, posred prijestolja i četiri ubića i posred starješina stoji kao zaklan jaganjac sa sedam rogova i sedam očiju, to jest sedam duhova Božjih po svoj zemlji poslanih. On pristupi, te iz desnice onoga koji sjedi na prijestolju uzme knjigu. A kad on uze knjigu, četiri bića i dvadeset i četiri starješene padošeničice pred jaganjca. U svakoga bijahu citra i zlatne posudice pune kada, to jest molitava svetačkih. Pjevaju oni pjesmu novu. Dostojan si uzeti knjigu i otvoriti pečate njezine, jer si bio zaklan i otkupio krvlju svojom za Boga ljude iz svakoga plemena i jezika, puka i naroda. Učinio si ih Bogu našemu, kraljevstvom i svečenicima i kraljevače na zemlji. I vidjeh i začuh glas anđela mnogih uokolo prijestolja i bića i starješina. Bijaše ih na mirijade mirijada i tisuće tisuća. Klicahu i glasa. Dostojan je zaklani jaganjac primiti moć i bogatstvo i mudrost, i snagu, i čast, i slavu, i blagoslov. I začujem, sve stvorenje, i na nebu, i na zemlji, i pod zemljom, i u moru, sve na njima i u njima govori. Onom koji sjedi na prijestolju i jagancu, blagoslovi čast, i slava, i vlast, u vijeke vjekova. I četiri bića ponavljahu, amen, a starješene padnu ničice i poklone se. Otkrivenje šesto poglavlje, jaganjac otvara sedam pečata. I vidjeh, kad jaganjac otvori prvi od sedam pečata, začujem gdje prvo od četiri bića govori glasom kao gromovnim. Dođi. Pogledam, a ono konj bijelac i u njegova konjenika luk. I dan mu je vijenac te kao pobjednik pođe da pobjedi. Kad jaganjac otvori drugi pečat, začujem drugo biće gdje govori. Dođi. I iziđe drugi konj, riđan, i njegovu je konjaniku dano odignuti mir sa zemlje, da se ljudi među sobom pokolju. I dan mu je mač velik. Kad jaganjac otvori treći pečat, začujem treće biće gdje govori. Dođi, pogledam, a ono konj vranac i njegovu konjaniku u ruci tezulja. Tada začujem kao neki glas ispred četiriju bića gdje govori. Mjera pšenice za denar tri mjere ječma za denar, a ulju i vinu ne udi. Kad jaganjac otvori četvrti pečat, začujem glas četvrtoga bića gdje govori Dođi! Pogledam, a ono konj Sivac. Konjanik u njegovu ime je smrt i prati ga pod zemlje. Dana im je vlast nad četvrtinom zemlje, ubijati mačem i glađu i smrću i zvijerima zemaljskim. Kad jaganjac otvori peti pečat, vidih pod žrtvenikom duše zaklanih zbog riječi Božje i zbog svjedočanstva što ga imahu. Vikahu iza glasa, ta dokle, gospodaru sveti istiniti, zar nećeš suditi i osvetiti krv našu na pozemljarima? I svakome je od njih dana bijela haljina i rečeno ime neka se strpe još malo vremena dok se ne ispuni broj njihovih sudrugova u službi i braće njihove koja imaju biti pobijena kao i oni. I vidjeh, kad jaganjac otvori šesti pečat, potres velik nasta, i sunce pocrnje kao dlakava kostrijet, sav mjesec posta kao krv, i zvijezde padoše s neba na zemlju, kao što smokva smokvice strese kad je potresa žestok vjetar. Nebo iščeznu kao savijena knjiga, a sve se planine i otoci pokrenuše s mjesta kraljevi zemaljski i velikaši, i vojvode i bogataši, i mogućnici, rob i slobodnjak, svi se sakriše u spilje i pećine gorske, govoreći gorama i pećinama. Padnite na nas i sakrijte nas od lica onoga koji sjedi na prijestolju i od sržbe jaganđeve. Jer dođe dan onaj veliki sržbe njihove i tko će opstati. Otkrivenje, sedmo poglavlje. Sluge Božje bit će pošteđene. Nakon toga vidjeh. Četiri anđela stoje na četiri kraja zemlje, zadržavajući četiri vjetra zemaljska, da nikakav vjetar ne puše ni zemljom, ni morem, ni ti kojim drvećem. I vidjeh drugoga jednog anđela gdje uzlazi od istoka sunčeva s pečatom Boga živoga. On povika i zaglasa onoj četvorici anđela kojima bi dano nauditi zemlji i moru. Ne udite ni zemlji ni moru, ni drveću, dok ne opečatimo sluge Boga našega na čelima. I začujem broj opečačenih, 144 tisuće opečačenih i svih plemena sinova Izraelovih. Iz plemena Judina 12 tisuća opečačenih, iz plemena Rubenova 12 tisuća, iz plemena Gadova 12 tisuća, iz plemena Ašerova 12 tisuća, iz plemena Naftalijeva 12 tisuća iz plemena Manašeova 12 tisuća, iz plemena Šimunova 12 tisuća, iz plemena Levijeva 12 tisuća, iz plemena Jisakarova 12 tisuća, iz plemena Zebulunova 12 tisuća, iz plemena Josipova 12 tisuća, iz plemena Benjaminova 12 tisuća opečačenih. Slavodobiće i zabranika na nebu. Nakon toga vidjeh eno velikoga mnoštva, što ga nitko ne mogaše izbrojiti, i iz svakoga naroda, i plemena, i puka, i jezika. Stoje pred prijestoljem i pred jagancem, odjeveni u bijele haljine, palme im u rukama, viču iz glasa. Spasan je Bogu našemu, koji sjedi na prijestolju i jagancu. I svi anđeli, što stajahu okolo prijestolja i starješina i četiri ubića, padoše pred prijestoljem ničice, na svoja lica i pokloniše se Bogu govoreći. Amen. Blagoslovi slava i mudrost i zahvalnica i čast i moć i snaga Bogu našemu u vijeke vjekova. Amen. I jedan mesta rješena upita, ovi odjevene u bijele haljine, tko su i odakle dođoše? Odgovorih mu, gospodine moj, ti to znaš, a on će mi. Oni dođoše iz nevolje velike, i oprali su haljine svoje i ubijelili ih u krvi jagančevoj. Zato su pred prijestoljem Božijim i služemo dan i noć u hramu njegovu. I onaj koji sjedi na prijestolju, razapeče šator svoj nad njima. Neće više gladovati ni žeđati, neće ih više paliti sunce ni tikakva žega, jer jaganjac koji je posred prijestolja, bit će pastir njihov i vodit će ih na izvore voda života i otrče Bog svaku suzu s očiju njihovih. Otkrivenje, osmo poglavlje, sedmi pečat. Kad jaganjac otvori sedmi pečat, nasta muk na nebu oko pola sata. Molitve svetih pospješaju veliki dan. I vidjeh, sedmorici anđela što stoje pred Bogom, dano je sedam trubalja. I drugi jedan anđel pristupi i sa zlatnom kadionicom stane na žrtvenik i dano mu je mnogo kada da ga s molitvama svih svetih prinese na zlatni žrtvenik pred prijestoljem. I vinu se dim kadni s molitvama svetih iz ruke anđelove pred lice Božje. Anđel uze kadionicu, napuni je vatrom sa žrtvenika i prosu na zemlju. I udariše gromovi i glasovi i munje i potres. Prve četiri trublje. A sedam anđela sa sedam trubalja pripremiše se da zatrube prvi zatrubi i nastadoše tuča i oganj, pomješani s krvlju i budu bačeni na zemlju. I trećina zemlje izgorje, i trećina stabala izgorje, i sva zelena trava izgorje. Drugi anđeo zatrubi i nešto kao gora velika, ognjem zapaljena, bačeno bi u more. I trećina se mora pretvori u krv, te izginu trećina stvorenja što u moru žive i trećina lađa propade treći anđeo zatrubi i pade s neba zvijezda velika. Gorjela je kao zublja. Pade na trećinu rijeka i na izvore voda. Zvijezdi je ime Pelin. I trećina se voda pretvori u Pelin, te mnoštvo ljudi poginu od zagorčenih voda. Četvrti anđeo zatrubi. I bi udare na trećina sunca i trećina mjeseca i trećina zvijezda, te pomrčaše za trećinu. I dan izgubi trećinu svoga sjaja a tako i noć. I vidjeh, izaču horla. Letio posred neba i vikao iza glasa. I jao, i jao, i jao po zemljarima od novi glasova trubalja preostale trojice anđela, koji će sad na zatrubiti. Otkrivenje, deveto poglavlje, peta trublja. Peti anđel zatrubi. I vidjeh, zvijezda je s neba na zemlju pala, i dani su joj ključi zjala bezdanova. Ona otvori zjalo bezdanovo i vinu se izjala dim kao dim iz peči goleme, te pomrča sunce i zrak od dima iz zjala. Iz dima pak iziđoše na zemlju skakavci i dana im je moć kako imaju štipavci zemaljski. I zapovjeđeno im je da ne ude travi zemaljskoj, ni ti kojem zelenilu, ni ti kojem stablu, nego samo ljudima koji nemaju pečata Božega na čelu i dano im je ne da ih ubijaju, nego samo da ih muče pet mjeseci, a muka njihova da bude kao muka od uboda štipavaca. U one će dane ljudi iskati smrt, ali je neće naći. Poželje će umrijeti, ali smrt će bježati od njih. Skakavci bijahu izgledom nalik na konje za boj spremne. Na glavama im kao neki zlatni vijenci, lica im kao u ljudi, kose kao u žena, a zubi kao u lavova. Ima oklope kao od željeza, a šum krila njihovih kao štrop od bojnih kola s mnogo konja što u boj jure. Repovi im kao u štipavaca, sa žalcima, a u repovima i moć da ude ljudima pet mjeseci. Nad njima je kralj, anđeo bezdana, hebrejski mu ime Abadon, grčki Apolion, upropastitelj. Prvi jao prođe. Evo, za njim dolaze još dva druga javo. Šesta trublja. Šesti anđeo za trubi. I začujem neki glas iz drogova zlatnoga žrtvenika pred Bogom. Govoraše šestom anđelu koji je držao trublju. Odriješi ona četiri anđela svezana na rijeci velikoj Eufratu. I odriješe na bijahu četiri anđela, spremna za taj čas i dan i mjesec i godinu, da pobiju trećinu ljudi. A broj četa konjaničkih, kako sam čuo, bijaše dvije mirijade mirijada. Ovako u viđenju vidjeh konje i njihove jehače, imahu oklope ognjene, plavetne i sumborne boje, glave im kao u lavova, iz usta im suklja oganj, dim i sumpor. Od ovih tri uzala poginu trećina ljudi, od ognja, dima i sumpora, što sukljahu konjima iz usta. Doista, snaga je ovim konjima u ustima i repovima, im kao u zmija s glavama kojima ude. Ipak, preostali ljudi što ne poginuše od tih zala, ne obratiše se odjela ruku svojih, da se više ne klanjaju zlodusima i kumirima, ni zlatnima, ni srebrnima, ni mjedenima, ni kamenima, ni drvenima koji niti vide, niti čuju, niti hodaju i ne obratiše se od svojih ubojstava, ni od svojih čaranja, ni od svoga bluda, niti od svojih krađa. Otkrivenje Deseto poglavlje Prijeti konačna kazna I vidjeh drugoga jednoga snažnog anđela, silazio s neba ogrnut oblakom, na glavi mu duga, lice mu kao sunce, a noge kao ognjeno stupovlje, u ruci drži otvorenu knjižicu, i zakorači desnom nogom na more, lijevom na zemlju, pa povika iza glasa, kao kad lav riče. I kad povika, oglasi se sedam gromova tutnjavom. A kad se oglasi sedam gromova, htjedoh pisati, ali začujem glas neba. Zapečati to što prozbori sedam gromova, to ga ne piši. I ona janđeo što ga vidje gdje stoji na moru i zemlji, podiže k nebu desnicu, i zakle se živim u vijeke vjekova koji stvori nebo i sve što je na njemu, zemlju i sve što je na njoj, more i sve što je u njemu, neće više biti vremena. Nego u dane kad se oglasi sedmi anđeo, čim zatrubi, dovršit će se o tajstvo Božije, kao što on to navijesti slugama svojim prorocima. I glas što ga začuk s neba opet prozbori sa mnom. Idi! Uzmi otvorenu knjigu iz ruke anđela što stoji na moru i na zemlji. Pristopim ka anđelu i zamolim ga da mi dade knjižicu. A on će mi. Uzmi je i progutaj. Zagorči će ti utrobu, ali će ti ustima biti slatka kao med. Uze knjižicu iz ruke anđelove i progutah je. I bijaše mi ustima kao med slatka, ali kad je progutah, zagorči mi utrobu. I rečeno mi je treba da ponovno prorokuješ proti pucima i narodima i kraljevima mnogim. Otkrivenje 11. poglavlje Dva svjedoka I dana mi je trska slična palici i rečeno mi je Ustani izmjeri hran Božiji žrtvenik i poklonike u njemu. Vanjsko dvorište hrama mimo iđi. Ne mjeri ga jer je dano poganima. Gazit će svetim gradom 42 mjeseca i ja ću poslati dva svoja svjedoka da obučeni u kostrijet, prorokuju 1260 dana. Oni su dvije masline i dva svječnjaka što stoje pred gospodarom zemlje. Ako im tko hoće nauditi, oganj suče iz usta njihovih i proždire njihove neprijatelje. Doista, htjedne li im tko nauditi, tako treba da pogine. Oni imaju vlast zaključati nebo, da ne pada kiša dok prorokuju, imaju vlast pretvoriti vode u krv i udariti zemlju, kojim god zlom, kad god htjednu. A kada dovrše svoje svjedočanstvo, zvijer koja izlazi iz bezdana zarati će s njima, pobjediti ih i ubiti. I njihova će trupla ležati na trgu grada velikoga, koji se duhovno zove Sodoma i Egipat, gdje je i gospodin njihov raspet. Ljudi iz svih puka i plemena i jezika i naroda gledat će njihova trupla tri i pol dana i neće dopustiti da im se trupla u grob bolože. Pozemljari će se radovati i veseliti zbog njihove nesreće i darivati jedan drugoga, jer su ta dva proroka zadavala muku pozemljarima. Ali nakon tri i pol dana duh životni od Boga uđe u njih i stadoše na noge, te strah velik obuze one koji ih promatrahu. I začuše glas s neba silane. Uziđite ovamo. I uziđoše na oblaku u nebo na očigled svojih neprijatelja. U taj čas nasta velik potres. Pade desetina grada, a u potresu pogine sedam tisuća ljudi. Preživile spopade strah, te proslaviše Boga nebeskoga. Sedma trublja. Drugi jao prođe. Evo, treći jao dolazi ubrzo. I sedmi anđel za trubi i na nebu odjeknuše silni glasovi. Uspostavljeno je nad svijetom kraljevstvo gospodara našega i pomazanika njegova i kraljevače u vijeke vjekova. Tada 24 starješine, što pred Bogom sjedoše na prijestolja, padoše ničice i pokloniše se Bogu, govoreći. Zahvaljujemo ti gospodaru, Bože, svevladaru, koji jesi koji bijaše, zato što uze u ruke moć svoju veliku i zakralji se. Gnjevili se narodi, ali dođe srđba tvoja i čas da se sudi mrtvima i naplata dade slugama tvojim prorocima i svetima i svima koji se boje imena tvoga, malima i velikima i da se unište oni koji kvare zemlju. I otvori se hram Boži na nebu i pokaza se kovčeg saveza njegova u hramu njegovu te udare munje i glasovi i gromovi i potres i tuča velika. Otkrivenje, 12. poglavlje, žena i zmaj. I znamenje veliko pokaza se na nebu, žena odjevena suncem, mjesec joj pod nogama, a na glavi vijenac od dvanaest zvijezda. Trudna viče u porođenim bolima i mukama rađanja. I pokaza se drugo znamenje na nebu. Gle, zmaj velik, ognjen, sa sedam glava i deset rogova, na glavama mu sedam kruna, a rep mu povlači trećinu zvijezda nebeskih i obori ih na zemlju. Zmaj stade pre ženu koja imaše roditi, da joj čim rodi proždre dijete. I ona porodi sina, muškića, koji će vladati svim narodima palicom gvozdenom. I dijete njeno bi uzetog Bogu i prijestalju njegovu a žena pobježe u pustinju, gdje joj Bog pripravi sklonište, da se ondje hrani 1260 dana. I nasta rat na nebu. Mihajl i njegovi anđeli zarate se sa zmajem. Zmaj uđe u rat i anđeli njegovi, ali ne nadvlada. I ne bijaše im više mjesta na nebu. Zbačen je zmaj veliki, stara zmija, imenom Džavao, Sotona, zavodnik svega svijeta, Bačen je na zemlju, a s njime su bačeni i anđeli njegovi. I začujem glas na nebu silan. Sada nasta spasenje i snaga i kraljevstvo Boga našega i vlast pomazanika njegova. Jer zbačen je tužitelj braće naše, koji ih je dan i noć obtuživao pred Bogom našim. Ali oni ga pobjediše krvlju Jagančevom i riječju svojega svjedočanstva. Nisu ljubili života svoga sve do smrti. Zato veselite se nebesa i svi nebesnici, a ja o vama, zemljo i more, jer džava osiđe k vama, gnjevan veoma, znajući da ima malo vremena. Kad zmaj vidje da je zbače na zemlju, stade progoniti ženu koja rodi muškića. No ženi bijahu dana dva velika krila orlujska da odleti u pustenju, u svoje sklonište gdje se sklonjena od zmije, hrani jedno vrijeme i dva vremena i polovicu vremena. I zmija iz usta pusti za ženom vodu poput rijeke, da je rijeka odnese. Ali zemlja priteče u pomoć ženi. Otvori usta i popi rijeku, što je zmaj pusti iz usta. I razgnjevi se zmaj na ženu, pa ode i zarati se s ostatkom njezina potomstva. S onima što čuvaju Božje zapovjedi i drže svjedočanstvo Isusovo. I stade na morski žalo. Otkrivenje, 13. poglavlje, zmaj i zvijer. I vidjeh, iz mora zvijer izlazi sa deset rogova i sedam glava, na rogovima joj deset kruna, na glavama bogohulna imena. Ta zvijer što je vidjeh bijaše nalik na leoparda, noge joj kao medvjeđe, usta kao usta lavlja, zmaj joj dade svoju silu i prijestolje i vlast veliku. Jedna joj glava bijaše kao na smrt zaklana, ali joj se smrtna rana zaliječila. Sva se zemlja, začuđena, zanjela za zvijeri. I svi se pokloniše zmaju koji dade takvu vlast zvijeri. Pokloniše se i zvijeri govoreći, tko je kao zvijer, tko bi smio ratovati s njom. I dana su joj usta da govori drskosti i hule, i dana joj je vlast da to čini 42 mjeseca. I ona otvori usta da huli Boga, da huli ime njegovo, njegov šator i nebesnike. I dano joj je da se zarati sa svecima i da ih pobjedi. Dana joj je vlast nad svakim plemenom i pukom i jezikom i narodom. Da joj se poklone svi pozemljari, oni kojima ime nije zapisano u knjizi života zaklanoga jaganjca od postanka svijeta. Tko ima uho, nek posluša. Je li tko za progonstvo, u progonstvo će ići, je li tko za mač da bude pogubljen, mačem će biti pogubljen. U tom je postojanost i vjera svetih. I vidjeh, druga jedna zvijer uzlazi iz zemlje, ima dva roga poput jaganjca, a govori kao zmaj. Vrši svu vlast one prve zvijeri, u njenoj nazočnosti. Prisiljava zemlju i sve pozemljare da se poklone prvoj zvijeri kojoj ono zacijeli smrtna rana. Čini znamenja velika i oganj spušta s neba na zemlju na ljudi. Tako zavodi pozemljare znamenjima koja joj je dano činiti u nazošnosti zvijeri. Svjetuje pozemljarima da načine kip zvijeri koja bijaše udare na mačem, ali preživje. I dano joj je udahnuti život kipu zvijeri, te kip zvijeri progovori i poubija sve koji se god ne klanjaju kipu zvijeri. Ona postiže da se svima, malima i velikima, bogatima i ubogima, slobodnjacima i robovima, udari žig na desnicu ili na čelo. I da nitko ne mogne kupovati ili prodavati, osim onoga koji nosi žig s imenom zvijeri ili s brojem imena njezina. U ovome je mudrost, u koga je uma, nek odgoneta broj zvijeri. Broj je to jednoga čovjeka, a broj mi 666. Otkrivenje, 14. poglavlje, pratnja Jagančeva. I vidjeh, gle, Jaganjec stoji na gori Sionu, a s njime 144 tisuće. Na čelima im napisano ime njegovo i ime oca njegova. I začujem s neba glas, kao šum voda mnogih i tutnjavu silna groma, glas taj koji začuh bijaše kao glas citraša što sviraju na citrama. Pjevali su pjesmu novu pred prijestoljem i pred četiri bića i pred starješinama. Nitko ne mogaše naučiti te pjesme, li one 144 tisuće otkupljeni sa zemlje. Ti se ne okaljaše sa ženama, djevci su. Oni prate jaganjca kamo god pođe. Otkupljeni su od ljudi kao prvine Bogu i jaganjcu, na ustima se njihovim lažne nađe, neporočni su. Anđeli navješćuju čas suda. I vidjeh, drugi jedan anđeo leti posred neba s evanđeljem vječnim, da ga proglasi svim pozemljarima, svakom narodu i plemenu, i jeziku, i puku. Viče iza glasa. Bojte se Boga i dajte mu slavu, jer dođe čas suda njegova i poklonite se njemu koji stvori nebo i zemlju i more i izvore voda. Za njima je to drugog anđela koji govori, pade, pade Babilon, veliki koji vinom gnjeva i bluda svojega opi sve narode. Za njima je to i trećeg anđela koji vikaše iza glasa. Tko god se klanja zvijeri i kipu njezinu, te primi žig na čelu ili ruku, pit će vino gnjeva Božjega, nerazvodnjeno, natočeno već u čaši srčbe njegove, i bit će udare na muke u ognju i sumporu svetim anđelima na očigled i naočigled očigled Dim muke njihove suklja u vijeke vjekova. Ni danju ni noću nemaju počinka oni koji se klanjaju zvijeri i kipu njezinu, i tko god primi žig s imenom njezinim. U tom je postojanost svetih, onih što čuvaju zapovjedi Božje i vjeru Isusovu i začujem glas s neba. Piši, od sada blaženi mrtvi koji umiru u gospodinu. Da, govori duh, neka odpočinu od svojih trudova, jer prata ih dijela njihova. Kosedba pogana I vidjeh, gle, bijel oblak, a na oblak sjede netko kao sin čovječi. Na glavi mu zlatan vijenac, u ruci oštar srp, i drugi jedan anđeo iziđe iz hrama, vičući iza glasa onomu što sjedi na oblaku. Mahni srpom i žanji, jer dođe čas žetvi, zrela je žetva zemaljska. I onaj što sjedi na oblaku baci srp na zemlju i zemlja bi požnjevena. I drugi jedan anđeo iziđe iz hrama nebeskoga. I on imaše oštar srp. I od žrtvenika iziđe drugi anđeo, onaj koji ima vlast nad ognjem, pa povika iza glasa onomu s oštrim srpom. Mahni oštrim srpom i poberi grozdove u vinogradu zemaljskom, jer sazri grožđe. I anđeo baci srp na zemlju i obra vinograd zemaljski, a obrano baci u veliku kacu gnjeva Božjega. Gazila se kaca izvan grada, te poteče krv iz kace konjima do uzda, 1600 stadija okolo. Otkrivenje, 15. poglavlje Mojsijev i Jagančev hvalospjev. I vidjeh drugo znamenje na nebu, veliko i čudesno. Sedam anđela sa sedam zala posljednjih. S njima se navršuje gnjev Božji. I vidjeh kao neko more od prozirca pomiješano s ognjem. Oni koji pobjediše zvijer i kip njezin i broj imena njezina, stoje u moru od prozirca s citrama Božjim u ruci. Pjevaju pjesmu Mojsija, sluge Božjega i pjesmu Jagančegu. Velika su i čudesna dijela tvoja, gospodine Bože vladaru. Pravedni su i istiniti putovi tvoji, kralju naroda. Tko da te se ne boji, gospodine, tko da ne slavi ime tvoje, ti si jedini svet. I zato svi će narodi doći i klanjati se pred tobom, jer se očitavahu pravedna dijela tvoja sedam čaša gnjeva božjega nakon toga vidjeh otvori se hram šatora svjedočanstva na nebu iziđe sedam anđela sa sedam zala iz hrama odjeveni bijahu blistav bijeli lan oko prsi opasani zlatnim pojasom jedno od četiri bića dade morici anđela sedam zlatnih čaša punih gnjeva boga koji živi u vijeke vjekova i hram se napuni dimom od slave božje i od njegove snage, te nitko ne mogaše ući u hram dok se ne navrši sedam zala sedmorice anđela. Otkrivenje, 16. poglavlje Izačujem iz hrama jak glas koji viknu sedmorici anđela. Hajdete, izlijte sedam čaša gnjeva Božjega na zemlju. Ode prvi i izli svoju čašu na zemlju. I pojavi se čir, koban i bolan, na ljudima što nose žig zvjerin i klanjuju se kipu njezinu. Drugi izli svoju čašu na more i ono posta krv kao krv mrtvačeva te izginu sve živo u moru. Treći izli svoju čašu na rijeke i izvore voda i postadoše krv i začuje manđela voda gdje govori Pravedan si ti koji jesi i koji bijaše, sveti što si tako dosudio. Oni su prolili krv svetih i proroka, i stoga ih krvlju napajaš. Zavrijedili su. I začujem žrtvenik kako govori. Da, gospode, Bože, sve vladaru, istiniti su i pravedni sudovi tvoji. Četvrti izli svoju čašu na sunce. I suncu je dano da pali ljude ognjem. I silna je žega palila ljude, te su hulili ime Boga koji ima vlast na tim zlima ali se ne obratiše da mu slavu dadu. Peti izli svoju čašu na prijestolje zvijeri i kraljevstvo joj prekriše Ljudi su grizli jezike od muke i hulili Boga nebeskoga zbog muka i čireva, ali se ne obratiše od dijela svojih. Šesti izli svoju čašu na Eufrat, rijeku veliku. I presahnu voda, te načini prolaz kraljima s istoka sunčeva. I vidjeh, iz usta zmajevih i iz usta i iz usta lažnoga proroka izlaze tri duha nečista kao žabe. To su dusi zloduha, što čine znamenja, a pođoše sabrati kraljeve svega svijeta na rata za dan veliki Boga sve vladara. Evo dolazim kao tat. Blažen onaj koji brije i čuva haljine svoje, da ne ide gol, te mu se ne vidi sramota i skupiše ih na mjesto koje se hebrejski zove Harmagedon. I sedmi izli svoju čašu na zrak. U to iz hrama, s prijestolja, iziđe jak glas i viknu, svršeno je. I udariše munje i glasovi i gromovi i nasta potres velik. Kakva ne bijaše od kako je ljudi, tako bijaše silan potres I prasnu natroje grad veliki i gradovi naroda padoše spomenu se Bog Babilona Velikoga, da mu dade piti iz čaše vina gnjevne srđbe Božje. I pobjegoše svi otoci, iščezoše gore, a iz neba se spusti na ljude tuča velika, poput talenta. Ljudi su hulili Boga zbog zla tuče, jer zlo njezino bijaše silno veliko. Otkrivenje Kazna Babilona 17. poglavlje Bludnica velika i dođe jedan od sedam anđela, što nose sedam čaša i prozborimi. Dođi, pokazat ću ti sud nad bludnicom velikom, što sjedi nad vodama velikim, s kojom su bludničili kraljivi zemlje i pozemljari se opiše vinom bluda njezina. I odnese me u duhu u pustenju. Tu vidi ženu koja sjede na skrletnu zvijer, punu bogohulnih imena, sa sedam glava i deset rogova. Žena bijaše odjevena u grimizi skrlet, sva u zlatu, dragom kamenju i biserju. U ruci joj zlatna čaša puna gnusobe i nečisti bluda njezina. Na čelo joj je napisano ime Tajna, Babilon veliki, mati bludnica i gnusoba zemljenih. I vidjeh, žena je pijana od krvi svetih i od krvi svjedoka Isusovih. Kad je vidjeh, čudom se silnim začudih natoče mi anđeo, što se čudiš? Ja ću ti kazati tajnu te žene i zvijeri koje je nosi, zvijeri sa sedam glava i deset rogova. Zvijer i bludnica Zvjer koju vidje bijaše i više nije, zamalo izlazi iz bezdana i ide u propast. I zapanjit će se po zemljari, oni kojima ime od postanka svijeta nije zapisano u knjigu života kad vide da zvijer bijaše i više nije, a opet je tu. Tu se hoće mudre pameti. Sedam glava, sedam je bregova, na kojima žena sjedi, a i sedam kraljeva. Pet ih već pade, jedan jest, a jedan još ne dođe. Kada dođe, ostati mu je zamalo. I zvijer koja bijaše i više nije, osma je, a iz broja je njih sedmero i ide u propast. Deset rogova što ih vidje, deset je kraljeva oni još ne primiše kraljevstva, ali će, samo za jedan sat, primiti vlast kao kraljevi zajedno sa zvijeri. Jedne su misli, svu svoju silu i vlast predati zvijeri. Ratova će protiv jaganjca, ali će ih pobijediti jaganjac i njegovi pozvanici i zabranici vjernici, jer on je gospodar gospodara i kralj kraljeva. I rečem Janđeo, vode što ih vidje, na kojima bludnica sjedi, to su puci i mnoštva i narodi i jezici. I onih deset rogova što je ih vidio i zvijer, oni će zamrziti bludnicu, opustošiti je i ogoliti. Naje se mesa njezina i ognjem je spaliti, jer Bog im u srce stavi izvršiti naum njegov, da jednodušno predadu kraljevstvo svoje zvijeri, dok se ne ispune riječi Božje žena koju vidje, grad je veliki što kraljuje nad kraljevima zemaljskim. Otkrivenje, osamnaesto poglavlje. Anđeo navješćuje pad Babilona, blodnice. Nakon toga vidjeh, jedan drugi anđeo silazi s neba s moći velikom. Sva se zemlja zasvijetlila od njegova sjaja. On povika iza glasa, pade, pade Babilon veliki, blodnica, i postade pribivalištem zloduha, nastambom svih duhova nečistih, nastambom svih ptica nečistih mrskih, jer se gnjevnim vinom bluda njezina opiše narodi. S njom su bludničili svi kraljevi zemaljski, a trgovci se zemaljski obogatišu od silna raskošja njezina. Narod Boži mora bježati. Začuje mi drugi glas neba. Iziđite iz nje, narode moj, da vas ne zade se zla njezina, te ne budete suzajedničari grijeha njezinih, jer njezini grijesi do neba dopriješe i spomenu se Bog zločina njezinih. Vratite joj milo za drago, naplatite joj dvostruko po dijelima, u čašu koju je ona natakala natočite dvostruko. Koliko se razmetala s jajem i raskoši, toliko joj zadajte muka i jada, jer u srcu je svome govorila – na prijestanju sjedim kao kraljica i nikad neću obudovjeti, jad me nikada zadesiti neće. Stoga u je dan zla zadesiti, smrti jad i glad, te će sva u ognju biti spaljena, jer silan je gospod, bog, sudac njezin. Tužaljke nad Babilonom bludnicom I plakat će i naricati za njom kraljevi zemlje, što su s njome bludničili i raskošno živjeli, kad gledali budu dim požara njezina. Prestrašeni mukama njezinim, iz daleka će stajati i naricati i jao, i jao, grade veliki, babilone, grade silni. Kako li te u tren oka stiže osuda. I trgovci zemaljski plaču nad njom i tuguju, jer im trga nitko više ne kupuje. Ni zlata, ni srebra, ni dragoga kamenja ni biserija, ni tanana lana, ni grimiza, ni svile, ni skrleta, ni tikakva mirisava drveta, ni tikakva predmeta od slonove kosti, ni tikakva predmeta od skupocjena drveta, niti od mjedi, ni od željeza, niti od mramora, ni cimeta, ni balzama, ni miomirisa, ni pomaste, ni tamjena, ni vina, ni ulja, ni bijeloga brašna, ni pšenice, ni goveda, ni ovaca, ni konja, ni kočija, ni roblja, ni ti koje žive duše. Voče za kojim ti duša žudjela pobježe od tebe, sav raskoš i sjaj propade ti, ne, nema ga više. Trgovci, što svim tim trgovahu, što ih ona obogati, izdaleka će stajati, prestrašeni mukama njezinim, plakača i tugovati. I jao, i jao, grade veliki, odjeven je neko čulan, tanan i grimiz iz skrlet, nakičeni zlatom i dragim kamenjem i biserjem. U tren oka pustije toliko bogatstvo. I svi kormilari i putnici, svi mornari i moreplovci iz stoje i, gledajući dim njezina požara, zapomažu. Koji li je grad sličan gradu ovom velikom? I posuše glavu pepelom, te plačući i tugujući viknuše i jao i jao gradali velikoga. Dragocijenostima sa njegovim obogatiše svi posjednici morskih brodova, a evo u trenoka opustije. Veseli se nad njim nebo i svi sveti i apostoli i proroci, jer Bog osudivši nju, vama pravo dosudi. I jedan snažan anđeo uze kamen, velik poput mlinskoga kamena, i baci ga u more, govoreći. Tako će silovito biti strovaljen Babilon, grad veliki, i nikada ga više biti neće. Glas citraša i pjevača, i svirača i trubljača, u tebi se više neće čuti. Obrtni vješt kojem god umijeću, u tebi se više neće naći. Klopot žrvnja, u tebi se više neće čuti. Svjetlo svjetiljke u tebi više neće sjati, glas zaručnika i zaručnice u tebi se više neće čuti jer trgovci tvoji bijahu velikaši zemlje i čaranja tvoja zavedoše sve narode. I u tebi se našla krv proroka i svetaca i svih zaklanih na zemlje. Otkrivenje, 19. poglavlje Pobjednička pjesma u nebu Nakon toga začujem kao jak glas silnog mnoštva na nebu. Aleluja! Spasanje i slava i moć Bogu našemu. Doista, istiniti su i pravedni sudovi njegovi. Jer osudi veliku bludnicu, što pokvari zemlju bludom svojim, i osveti na njoj krv slugu svojih. I ponove, aleluja, div njezin suklja u vijeke vjekova. Na to starješine, njih dvadeset četvorica, i ona četiri bića padaše ničice i pokloniše se Bogu, koji sjedi na prijestolju, govoreći, amen, aleluja iz prijestolja iziđe glas. Hvalite Boga našega, sve sluge njegove, svi koji se njega bojite, i mali i veliki. I začuh kao glas silna mnoštva, i kao šum voda mnogih, i kao prasak gromova silnih. Aleluja! Zakraljeva gospod, Bog naš sve vladar. Radujmo se i kličimo, i slavu mu dajmo, jer dođe svadba Jagančeva, opremila se zaručnica njegova. Dano joj je odjenuti se u lan tanan, blistav i čist. A lan, pravedna su dijela svetih. I reče mi, piši, blago onima koji su pozvani na svadbenu gozbo Jagančevu. I reče mi, ove su riječi istinite Božije. Padoh mu pred noge da mu se poklonim, a on će mi nipošto. Sluga sam kao i ti, i braća tvoja koje imaju svjedočanstvo Isusovo. Bogu se pokloni, jer svjedočanstvo Isusovo duh je proročki. Istrebljenje poganskih naroda Prvi boj za dovršenje dijela Božjega I vidjeh, nebo otvoreno i gle, konj bijelac, a sjeo on, zvani vjerni i istiniti, a sudi i vojuje po pravdi, oči mu plamen ognjeni, na glavi mu mnoge krune, nosi napisano ime kojega nitko ne zna, doli on sam. Ogrnut je ogrtačem krvlju natopljenim, ime mu riječ Božja. Prate ga na bijelcima vojske nebeske, odjevene u lan tanan, bijel i čist. Iz usta mu izlazi oštar mač kojim će posjeći narode, vladaće njima palicom gvozdenom on gazi u kaci gnjevne srđbe Boga svevladara. Na ogrtač, oboku, napisano mu ime, kralj kraljeva i gospodar gospodara. I vidih jednog anđela, stajaše na suncu vičući iza sa svim pticama što nebom lete, ovamo, skupite se na veliku gozbu Božju, da se najedete mesa kraljeva i mesa vojvoda, i mesa mogućnika, i mesa konja i konjanika njihovih, i mesa svih mogućih ljudi, slobodnjaka i robova, malih i velikih. I vidih, zvijer i kraljevi zemlje i vojske njihove skupiše se u boj da se zarate s onim što sjedi na konju i s vojskom njegovom. I zvijer bi uhvaćena, a s njom i lažni prorok, koji je u njenoj nazošnosti činio znamenja, i njima zavodio one što su primili žig zvijeri i klanjali se njezinu kipu. Živi su oboje bačeni u ognjeno jezero što gori sumporom, a drugi su posječani mačem što iziđe iz usta onoga koji sjedi na konju i sve se ptice nasitiše mesa njihova. Otkrivenje 20. poglavlje Tisućgodišnje kraljevstvo I vidjeh Anđela, siđe s neba s ključima bezdana i s velikim okovima u ruci. Zgrabi zmaja, staru zmiju, to je zđavla, sotonu i okova ga za tisuću godina. Baci ga u bezdan koji nad njim zatvori i zapečati, da više ne zavodi narode dok se ne navrši tisuću godina. Nakon toga ima biti odriješen za malo vremena. I vidjeh prijestolja, onima što sjedoše na njih dano je suditi, i duše pogubljenih zbog svjedočanstva Isusova i zbog riječi Božije, i sve koji se ne pokloniše zvijeri ni kipu njezinu, te ne primiše žiga na čela svoja ni na ruke. Oni oživješe i zakraljevaše s Kristom tisuću godina. Drugi mrtvi ne oživješe dok se ne navrši tisuću godina. To je ono prvo uskrsnuće. Blaženi svet onaj tko je dionik toga prvoga uskrsnuća, nad njim druga smrt nema vlasti. Oni će biti svećenici Božiji i Kristovi i s njime će kraljevati tisuću godina. Drugi boj za dovršenje dijela Božjega A kad se navrši tisuću godina, Sotona će iz svoga zatvora biti pušten, izići će zavesti narode sa četiri kraja zemlje, Goga i Magoga, i skupiti ih u boj. Biće ih kao pijeska morskoga, Skupiše se na prostrano polje zemlje i opkoliše tabor svetih i ljubljeni grad, ali oganj siđe s neba te ih proguta, a njihov zavodnik Džavao bačen bi u jezero, ognjeno i sumporno, gdje se nalaze i zvijer i lažni prorok. Ondi će se mučiti danju i noću u vijeke vjekova. Sud nad narodima I vidjeh veliko bijelo prijestolje i onoga što sjede na nji. Pred licem njegovim pobježe zemlje i nebo, ni mjesta im se više ne nađe. I vidih mrtve, velike i male, stoje pred prijestoljem, a knjige se otvoriše. I otvori se jedna druga knjiga, knjiga života. I mrtvi bijahu suđeni po onome što stoji napisano u knjigama podijelima svojim. More predade svoje mrtvace, a smrti podzemlje svoje. I svaki bi suđen podijelima svojim a smrti podzemlje bili su bačeni u jezero Ognjeno. Jezero Ognjeno, to je druga smrt. Tko se god ne nađe zapisan u knjizi života, bio je bačen u jezero Ognjeno. Otkrivenje. Novo nebo i nova zemlja. 21. poglavlje. Nebeski Jeruzalem. I vidjeh novo nebo i novu zemlju, jer prvo nebo i prva zemlja u minu, ni mora više nema. I sveti grad, novi Jeruzalem, vidjeh. Silazi s neba od Boga, opremljen kao zarušnica nakičana za svoga muža. I začujem jak glas s prijestolja. Evo šatora Božjega s ljudima, on će prebivati s njima, oni će biti narod njegov, a on će biti Bog s njima. I otad će im svaku suzu s očiju, te smrti više neće biti ni tuge, ni javuka, ni boli više neće biti, jer prijašnje uminu. Tada onaj što sjedi na prijestolju reče, evo sve činim novo. I doda, napiši, ove su riječi vjerne i istinite. I još mi reče, svršeno je, ja sam alfa i omega, početak i svršetak. Ja ću žedno mu dati s izvora vode života za badava to će biti baština pobjednikova i ja ću njemu biti bog a on meni sin kukavicama pak nevjernima i okaljanima ubojicama bludnicima vračarima i idolopokloncima i svim lažljivcima udio je u jezeru što gori ognjem i sumborom to je druga smrt novi jeruzalem i dođe jedan od sedam anđela što imaju sedam čaša punih zala, konačnih, te progovori sa mnom. Dođi. Pokazat ću ti zaručnicu, ženu Jagančevu. I prenese me u duhu na goru veliku, visoku, i pokaza mi sveti grad Jeruzalem. Silazi s neba od Boga. Savu slavi Božjoj. Blistav poput dragoga kamena. Kamena slična kristalnom jaspisu okružen zidinama velikim i visokim, sa dvanaest vrata, na vratima dvanaest anđela i napisana imena dvanaest plemena Izraelovih. Od istoka vrata troja, od sjevera vrata troja, od juga vrata troja, od zapada vrata troja. Gradske su zidine imale dvanaest temelja, a na njima dvanaest 12 imena dvanaestorice 12 apostola Jagančevih. Moji su besjednik imaše mjeru, Zlatnu trsku, da izmjeri grad, vrata njegova i zidine. Grad se stere u četvorini, dužina mu jednaka širini. On izmjeri trskom grad, 12.000 stadija, dužina mu i širina i visina jednaka. Izmjeri i njegove zidine, 144 lakta po čovjekovoj mjeri, kojom se mjerio anđeo Zidine su gradske sagrađene od jaspisa a sam grad od čistoga zlata slična čistu staklu. Temelji su gradskih zidina urešeni svakovrsnim dragim kamenjem. Prvi je temelj od jaspisa, drugi od safira, treći od kalcedona, četvrti od smaragda, peti od sardoniksa, šesti od sarda, sedmi od krizolita, osmi od berila, deveti od topaza, deseti od krizopraza, jedanaesti od hijacinta, dvanaesti od ametista. Dvanaest vrata, dvanaest bisera, svaka od svoga bisera. A gradski trg, čisto zlato, kao prozirno staklo. Hrama u gradu ne vidjeh. Ta gospod, bog, sve vladar, hram je njegov i jaganjac. I gradu ne treba ni sunca, ni mjeseca da mu svijetle. Ta slava ga Božja obasjala i svjetiljka mu jaganjac. Narodi će hoditi u svjetlosti njegovoj, a kraljevi zemaljski unj donositi slavu svoju. Vrata mu se ne zatvaraju obdan, a noći ondje i nema. Unj će se donijeti slava i čast naroda. Ali unj neće ući ništa nečisto i ni jedan tko čini gadost i laž, nego samo oni koji su zapisani u Jagančevoj knjizi života. Otkrivenje 22. poglavlje i pokaza mi rijeku vode života, bistru kao prozirac, izvire iz prijestolja Božijega i Jagančeva. Posred gradskoga trga, s obje strane rijeke, stablo života što rodi 12 puta svakog mjeseca svoj rod, a lišće stabla za zdravlje narodima. I neće više biti nikakva prokledstva, i prijestolje će Božije i Jagančevo biti u gradu i sluge će mu se njegove klanjati, i gledati lice njegovo, a ime će im njegovo biti na čelima. Noći više biti neće i neće trebati svjetla od svjetiljke ni svjetla sunčeva. Obasjavat će i gospod Bog i oni će kraljevati u vijeke vjekova. I reče mi, ove su riječi vjerne i istinite, jer gospod Bog, nadahnitelj proroka, posla svoga anđela da on pokaže slugama njegovim što se ima dogoditi ubrzo. I evo, Dolazim ubrzo. Blago onomu koji čuva riječi proroštva ove knjige. Ja, Ivan, čuo sam i vidio sve ovo. I kad sam to vidio i čuo, padoh pred noge Anđelu koji mi to pokaza da mu se poklonim. A on će mi, nipošto, sluga sam kao i ti i braća tvoja proroci i svi koji čuvaju riječi ove knjige, Bogu se poklonim. A zatim će mi, ne zapečati riječi proroštva ove knjige, jer vrijeme je blizu. Nepravednik neka samo i dalje čini nepravdu. Okalja neka se i dalje kalja. Pravednik neka i dalje živi pravedno. Svet neka se i dalje posvećuje. Evo, dolazim ubrzo i plaćamo je sa mnom. Naplatit ću svakomu po njegovu dijelu. Ja sam alfa i omega, prvi i posljednji, početak i svršetak blago onima koji peru svoje haljine, imat će pravo na stablo života i na vrata će smijeti u grad. Vani pak ostaju psi i vračari, bludnice, ubojice i idolopoklonici i tko god ljubi i čini laž. Završetak Ja, Isus, posla Hanžela svoga posvjedočiti ovo po crkvama. Ja sam korijen i izdanak Davidov, sjajna zvijezda Danica i duh i zaručnica govore, dođi. I tko ovo čuje, neka rekne, dođi. Tko je žedan, neka dođe. Tko hoće, neka zahvati vode života za badala. Ja svjedočim svakomu tko sluša riječi proroštva u ovoj knjizi. Tko ovomu što doda, Bog će njemu dodati zla napisana u ovoj knjizi. I tko oduzme od riječi proroštva u ovoj knjizi, Bog će mu oduzeti udio na stablu života i na svetom gradu, na svemu što je napisano u ovoj knjizi. Svjedok za sve ovo govori da dolazim ubrzo. Amen. Dođi, gospodine Isuse. Milost gospodina Isusa sa svima.